Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Kristina Penzan. Danas ćemo rješavati različite zadatke iz algebarskih razlomaka. Pa evo prvoga. 2x plus 1 minus 1 kroz 1 minus 2x. Sve to skupa podijeljeno sa 2x minus 4x kvadrat kroz 2x minus 1. Dakle, imat ćemo kombinaciju zbrajanja, oduzimanja, množenja i dijeljenja. Što ćemo prvo ovdje napraviti? Dakle, stavimo sve zajedno na zajednički nazivnik, a to je 1 minus 2x, budući su od 2x i od 1 nazivnici 1. Dijelimo zajednički nazivnik sa prvim, ostane nam 1 minus 2x i to množimo sa 2x. Dakle, imat ćemo 2x puta 1 minus 2x plus, dijelimo sa drugim, ostane nam 1 minus 2x puta 1, to je 1 minus 2x. I ovdje možemo prepisati minus 1, budući je nazivnik isti kao što imamo ovdje. To je sve u prvoj zagradi, podijeljeno sa druga zagrada, zajednički nazivnik je 2x minus 1. 2x minus 1, ovdje kao da je nazivnik 1, dijelimo sa 1, ostane nam 2x minus 1 puta 2x. Znači pišemo 2x puta 2x minus 1. Minus, nazivnik nam je isti, što znači da možemo prepisati 4x kvadrat. Pomnožimo 2x sa ovim što se nalazi u zagradi, to će nam biti 2x minus 2x puta 2x je 4x na kvadrat plus 1 minus 2x minus 1. U nazivniku imamo 1 minus 2x. Zagrade ne moramo pisati jer imamo velike razlomačke crte, dakle možemo samo napisati dijeljenje. U drugom razlomku prepišemo nazivnik 1 minus 2x, a brojnik pomnožimo. 2x puta 2x je 4x na kvadrat. 2x puta minus 1 je minus 2x i minus 4x na kvadrat. Pogledajmo što možemo ovdje napraviti. Minus 1 plus 1 je 0, 2x minus 2x je 0. Ostane nam minus 4x na kvadrat kroz 1 minus 2x. I sad dijeljenje možemo pretvoriti u množenje sa recipročnim razlomkom, znači puta. Ovdje imamo 4x kvadrat minus 4x kvadrat je 0. Ostane na minus 2x, međutim okrenuli smo razlomak pa će tih minus 2x ići u nazivnik. U ovom nazivniku imamo 2x minus 1, to će nam ići u brojnik. Međutim, ako hoćemo da se skrati, možemo izlučiti minus. Ostaće nam 1 minus 2x. Sad, minus i minus se mogu pokratiti. Isto tako, 1 minus 2x i 1 minus 2x se mogu pokratiti. Može se pokratiti nadalje kvadrat sa x-om i može se 4 i 2 i ovdje nam gore ostane 2. Dakle, što nam je ostalo? Ostao nam je minus 2x u brojniku, a u nazivniku, ovo nam se sve skratilo, ostao je 1, znači rješenje nam je minus 2x. I prvi primjer nam je riješen. Može nam se dogoditi da imamo i dvojni razlomak s algebarskim razlomcima, kao na primjer ovo. To možemo riješiti na dva načina. Ili možemo ovo jednostavno pretvoriti u, znači, brojnik podijeljeno s nazivnikom pa rješavati na taj način, ili možemo rješavati kao da imamo običan dvojni razlomak. Znači, idemo recimo na taj drugi način. Ostavimo razlomačku crtu, idemo srediti brojnik. A i B, zajednički nazivnik nam je AB. AB dijelimo sa A, ostane nam B puta 1 je B. AB dijelimo sa B, ostane nam A puta 1 je A.
Dole isto tako svedemo na zajednički nazivnik, to je B, budući ovdje možemo pisati kao da je B kroz 1. Znači B nam je nazivnik, prepišemo gore A na kvadrat, minus B podijeljeno sa 1 je B, puta B je B na kvadrat. Ovdje dole ćemo imati razliku kvadrata, pa ju možemo raspisati. A minus B puta A plus B kroz B. Gore imamo AB. Pogledajmo, ovdje nam je B minus A. Tu smo dobili A minus B. Možemo izlučiti minus, pa ćemo imati ovdje gore također A minus B. Možemo sad kratiti. A minus B, A minus B i B sa B. Dakle, kratimo kao inače kod dvojnih razlomaka, vanjski s vanjskim, pardon, vanjski, bilo koji vanjski s bilo kojim unutarnjim. A množimo vanjski s vanjskim i unutarnji s unutarnjim. Znači imat ćemo, gore nam je ostao minus 1 puta 1 je minus 1. Kroz, ovdje nam je ostao A i ostala nam je zagrada A plus B. I primjer je gotov. Dalje ne možemo više ništa. I treći primjer u današnjoj lekciji. 1 kroz A minus 1 kroz B sve na minus prvu podijeljeno sa 1 kroz A na minus prvu minus 1 kroz B na minus prvu sve na minus prvu. Dakle, može nam se dogoditi da imamo negativne eksponente. Pa idemo vidjeti kako ćemo ovo riješiti. Dakle, sad, prva stvar je da u zagradi ovo svedemo na zajednički nazivnik. To nam je AB. AB dijelimo sa A, ostane nam B puta 1 je B. Minus AB dijelimo sa B, ostane nam A puta 1 je A. I to sve na minus prvu. Podijeljeno. Imamo 1 kroz A na minus prvu. To bi bilo kao 1 kroz 1 kroz A, a to je A. Minus 1 kroz B na minus prvu, to je B. I to sve na minus prvu. Sad, zagrada na minus prvu znači da moramo okrenuti brojnik i nazivnik. Pa ćemo imati AB kroz B minus A. Podijeljeno prepišemo. A minus B na minus prvu znači da ćemo imati 1 kroz A minus B. I sad, dijeljenje pretvaramo u množenje s recipročnim razlomkom. To će onda biti AB kroz B minus A puta A minus B kroz 1. Ovdje još možemo izlučiti minus, tako da dobijemo B minus A da možemo kratiti s ovim nazivnikom. Dakle, biti će to AB kroz B minus A puta minus. Ostane nam u zagradi B minus A kroz 1. Kratimo sada B minus A i B minus A. Ostane nam minus AB kroz 1, a to je minus AB. Time smo završili današnju lekciju i krećemo sa zadacima.